čestitke Marko, fenomenalna utakmica, jedna od najboljih koje smo vjerojatno gledali u zadnjih 20 godina. Kako si ti to doživio na terenu? Hvala vam na čestitkama, pa evo, na terenu bio sam koncentriran najviše na utakmicu. Na što bolju izvedbu, odigrali smo jednu kvalitetnu utakmicu, na kraju pobjedili, sretni smo i idemo puni samopouzdanja u osminu finala. Ne morate biti skromni, napravili ste, pobjedili ste aktualne prvake, gubili ste 1-0, vi ste jedan od petorice koji su zapravo počeli novi, da li ste imali tremu neku u početku? Pa samo pozitivnu nervozu kad je počela utakmica, to sve zaboravi, koncentriran sam bio samo na utakmicu, a ovo za 5 novih igrača ideja izbornika bila je da malo osvježi ekipu, pošto smo već osigurali osminu finala. Evo, u tome je uspio, odmorali se neki naši najvažniji igrača, još to smo i pobjedili i stvarno svi smo presretni i vjerujem da možemo dosta daleko uz ovakvu igru. Kako ste se uspjeli probuditi nakon što ste primili gol? Što je utjecalo na vas? Koji je detalj? Možda obranjeni penal vam je također dao nekakav motiv? Ma i prije toga mislim da smo imali neke solidne šanse, a najviše možda zajedništvo. Stvarno smo prava ekipa i klapa i vjerujem da i zbog toga stvarno možemo doći daleko, moramo ići utakmicu po utakmicu, ali s ovakvom igrom mi možemo stvarno napraviti dobre stvari. Hvala puno.